kao voditeljica službe za školsku medicinu pri Zavodu za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije. Koji je vaš konkretno posao? Što vi to točno radite? Pa osim što koordiniram odjele Dubrovnik Metković Korčula, radim na odjelu školske medicine u Metkoviću, zapravo bolje rečeno to je služba školske i sveučilišne medicine. Ali evo, mi nismo baš županija, neki bogati sveučilišni centar, pa onda skraćeno kažemo odjeli školske medicine. Brinemo o djeci od upisa u školu pa do završetka fakulteta. Kad kažete da brinete o djeci, na koji način? Dolazi vam oni mali prvašići ili tako na onaj prvi sistematski pregled, a onda i ovi kasnije? Tako je, znači prvi susret s roditeljima i djetetom je pred upis u osnovnu školu. I onda tijekom osnovne škole i tijekom srednje škole i tijekom fakulteta, kolegice u Dubrovniku naravno gdje jest fakultet, radimo različite sistematske preglede, povremene, djelomične sistematske preglede, cijepljenje, toliko sad u medijima eksponirano, savjetovališni rad sa različitom problematikom kod djece, njihovih roditelja i čak savjetodavno sa ljudima iz škole, dakle sa učiteljima različitih kategorija, vezano za unapređenje i psihičkog i fizičkog, koji su naravno nedjeljivi, zdravlja školske djece. Ajmo krenuti od početka, sistematski pregled, djece, kako izgleda? Što sve to radite? Pa ako ćemo krenuti od upisa u školu, onda je to dakle upoznavanje s djetetom od samog poroda do trenutka kad je dijete došlo nama. Upoznajemo se dakle kako je to sve skupa izgledalo, da li je dijete uopće išta bolovalo, donose nam roditelji dokumentaciju, upoznajemo se jer ćemo surađivati sljedećih barem 12 godina ako dijete naravno ne preseli. I to je jedan jako, jako važan prvi susret gdje dijete dobijemo u suradnju. Tijekom tog pregleda naravno da promatramo i socijalizaciju i emocionalnu zrelost djeteta i njegov mentalni razvoj, a ne samo tjelesni. I radimo različita mala testiranja, ali nam i naši suradnici iz škola šalju svoje rezultate testiranja dječice i onda zajedno donosimo odluku o njihovoj sposobnosti uopće upisa u školu, kakva vrsta programa će to biti. Ono što je zanimljivo, recimo od roditelja dobivamo podatke o prehrani djece, o njihovim možda nekakvim aktivnostima u koje su već uključeni i što sam ja počela jako puno u zadnje vrijeme pitati gdje djeca spavaju, jer znate, iznenadim se kad i u petom razredu, ako je roditelj iskren, dobijem nekad podatak da spavaju s roditeljima, ne zato što su skučeni prostori i što roditelji nemaju mogućnost da djeca spavaju u nekoj drugoj sobi, nego što se djecu na vrijeme ne odvoji u svoj prostor i onda djeca ostaju na neki način povezani s roditeljem u smislu toga da nisu tu emocionalnu zrelost postigli da bi se odvojili i često vam imam onda priču da otac spava u dječjoj sobi, a mama s djecom u bračnom krevetu, što istinski nije nikako dobro za razvoj djeteta i što god prolazi više godina, naravno da se dijete teže odvaja. Evo, to je ovako jedan mali zanimljiv trenutak u tom upoznavanju sa novom obitelji, gdje dijete spava. Vi ste u školskoj medicini pa nešto više od 30 godina, je li tako? Da, od 84. godine, a kao specijalist od 91. I istinski tisuće djece su nekako prošle ispred mene. To je bila moja stvarno velika želja i sretna sam da sam uspjela evo dobiti da radim u medicini ono što sam jako željela. I uvijek me posebno zanimao taj mentalni dio, više nego tjelesni, iako su neraskidivo vezani, ali uvijek me zapravo zanimalo kako to da ja dam neke informacije po kojima će i djeca i roditelji nekako ljepše, lakše i sretnije živjeti. To je bila moja okupacija nakon fakulteta, kako radi s djecom i mladima da oni uspiju živjeti kompetentnije, sretnije, odgovornije.
Je li se od vaših početaka do danas u razvoju djeteta, kad gledate, evo rekli ste i sami da je tu prošlo bezbroj djece kroz vašu ordinaciju, je li se nešto bitno promijenilo? Promijenilo se puno toga. Prvo, recimo, ako pogledamo ovaj tjelesni moment, onda bi rekla da su djeca izrazitije pretilosti, dakle viška kilograma, lošijeg lokomotornog sustava, prvenstveno bi dakle rekla loše držanje, kralježnica koja već je krenula u neki prvi, drugi stupanj skolioze, što pripisujem istinski različitim ekranima od malih do velikih, da im je socijalizacija lošija, da su puno hrabriji u komunikaciji preko ekrana nego u komunikaciji uživo, i to opet dovodim u vezu sa porastom ovisničkih ponašanja, jer od njih dobijem informacije da im je zapravo bez nekakvog kemijskog suporta tipa alkohola ili bilo što drugo jako teško komunicirati uživo, jer su naučili komunikaciju preko ekrana. Dakle, puno se tog promijenilo, a ne na bolje. Koliko god mi se trudimo i struka se širi i nekako dobivamo sve veći broj stručnjaka i mi se kontinuirano obrazujemo, toliko zapravo dobivamo djecu koja imaju sve više i više poteškoća. Je li možemo jedan dio odgovornosti prepisati i roditeljima, ne samo razvoju tehnologije? Pa recimo, sad bi rekla kao psihoterapeut, da je roditelj dužan u odgoju podariti djetetu uvjete za optimalan razvoj. Vjerojatno sad bi mi netko rekao od vaših poštovanih gledatelja kako je danas teško podariti uvjete za optimalan razvoj, jer se velik broj ljudi bori za čisto preživljavanje. Ajmo samo pojasniti našim gledateljima što bi to značilo optimalan razvoj. Dakle, pod optimalan razvoj nisam mislila samo da djeci podare hranu, odjeću, obuću, krov nad glavom, nego sam prvenstveno mislila da to bude odgoj u kojem će se djeca naučiti što to jest istinski odgovorno ponašanje, a to znači da je svako naše ponašanje proizvod, da ga mi jako svjesno biramo, ali u odgoju nedostaje danas informacije da to ponašanje proizvodi posljedicu. Dakle, u optimalni odgoj bi spadale odgojne granice kojih smo mi se u stanju držati, jer vi znate kako roditelji to vrlo olako, pa i učitelji u školi vrlo olako poprijete nešto djetetu, čeg se naravno ne mogu držati jer su opće nešto što je neizvedivo zaprijetili, ili im se nije dalo ostati uz to što su zaprijetili i dijete vrlo brzo shvati da on posljedicu nema. Dakle, optimalan odgoj je odgojiti radnika, ne nekoga ko će prolaziti odličnim u školi, ko će imati prosjek 5.0 ili upisati fakultet, nego odgojiti radnika. Roditelji nemaju baš sliku o tom da je važno da dijete bude radnik, ali kad im dijete krene u školu, njima je jako važno da im dijete ima dobre ocjene. Što ne mora uopće značiti da je dijete nekakav pravi radnik. I ne potenciraju kod djeteta njegove kvalitete, da nekako daju uvjete da dijete razvija te svoje kvalitete, nego dijete bi trebalo imati odlične ocjene iz predmeta za koji su oni zaključili da bi im možda jednog dana trebali za studija, dijete je tek u prvom, drugom razredu osnovne škole. Dakle, jedna stvar je što se ne zna razvijati potencijale koje dijete istinski ima, darove koje dijete, talente koje dijete ima, da se znači ti uvjeti daju da dijete razvija te darove, a isto tako ne znaju dijete naučiti da je svako ponašanje proizvede neku posljedicu i odgovorna osoba, bila dijete ili odrasli, mora znati što će sam s tom posljedicom. A ja svakodnevno gledam kako posljedicu ponašanja djece pokušavaju riješiti njihovi roditelji. I to je jako loša poruka za život, i tako iz generacije u generaciju promatram
sve veću neodgovornost po tipu tog da ja ono što činim sam svjesna da mi može proizvesti posljedicu, ali ću ja onda planirati što ću ja s tom posljedicom, a ne čekati da mi neko drugi to odradi. I to nekako držim glavnim promašajem u današnjem roditeljstvu, ne zato što bi roditelji bili loši ili nezainteresirani za svoju djecu, nego su roditelji osobe koje obavljaju najteže zanimanje na svijetu bez edukacije. I kad malo promislite, to je zapravo totalno suludo da vi dopustite čovjeku da obavlja zanimanje za koje nije educiran. Jer gdje smo mi to educirani za roditeljstvo? Nikada, nigdje. Gdje smo ga naučili? Pa nešto od svojih roditelja. Je li to bilo optimalno roditeljstvo? Dali su nam ono najbolje što su znali, a možemo li mi dati bolje? Možemo ako se educiramo. Kad ste govorili o prihvaćanju odgovornosti, bilo da se radilo o djetetu ili roditelju, ali ajmo konkretno na dijete. Na koji način bi dijete, pogotovo u ranijoj dobi, trebalo prihvatiti odgovornost? Da tu odgovornost ne preuzme roditelj, ovo što ste pričali, o nekim posljedicama. Mi smo zapravo svi odgovorni. Kad kažemo laički odgovornost, onda ljudi misle da je to kao neko dobro ponašanje kojim podupirete sebe i druge. Ali kad kažem odgovornost kao riječ u stručnom smislu, onda bih rekla da smo mi svi odgovorni za svoja ponašanja jer ih svojom voljom činimo. Dakle, malo drugačije zvuči pojam, ali u tu odgovornost optimalno onda spada da sam svjesna da ću proizvesti posljedicu i da tu posljedicu trebam nekako sama rješavati. Kako da učimo malo dijete tome? Tako da to malo dijete, neki dan sam s jednim osmašem razgovarala, pitao me je osmaš, a što je to posljedica? Dakle, i malom djetetu i većem djetetu i odrasloj osobi mi možemo lako po primjerima njihovog ponašanja i proizvoda tih ponašanja lako možemo pokazati što je posljedica i pitati ih, a što ćeš sad s tim? Jer ja vrlo često čujem, pa to ćemo nekako riješiti, ali u nekako bi morala biti samo ta osoba koja proizvodi tu posljedicu. U nekako nema drugih ljudi, a bojim se da roditelji šalju poruku djeci što god bude, ja ću to nekako riješiti, a ne ti bi to trebao riješiti. Kad se sad spremaš na to ponašanje, ajde sam reci koje bi mogle biti moguće posljedice i što ćeš ti s njima, ti sam što ćeš s njima. A ne da ja idem po potvrdu neku kod liječnika, ne da ja idem nešto lagat u školu gdje si bio. Jedan put mi jedan roditelj za dijete koje nije bilo mjesec dana u školi izjavio da nije znao da mu dijete mjesec dana ne ide u školu. Dakle, dijete kad ima poruku, moj roditelj će sve to nekako riješiti, zašto bi brinio o posljedicama svog ponašanja? I tako da i malom djetetu i odrasljem djetetu mi ga možemo naučiti da počne osvještavati moguće posljedice svojih ponašanja. Međutim, ako dijete nema posljedicu koja je njemu bolna, zašto bi dijete mijenjalo svoje ponašanje? Meni svakodnevno dolaze roditelji koji mi žele ugurati u ordinaciju svoje dijete i ostaviti ga na popravku i pitaju kad će doći po njega. Ali to nije automobil koji ste doveli automehaničaru. Dakle, dijete je sastavni dio obitelji. I onda ja kažem, ako ste vi doveli dijete, vi imate problem, dijete nema problem, dijete nije došlo. Iako školska djeca pokucaju i dođu sa mnom razgovarati o nekim svojim problemima, ali kad roditelj dovede dijete, onda roditelj ima problem. I želio bi da mu ja to dijete popravim, odnosno oblikujem na način da njemu bude lijepo uz to dijete. Ali roditelji tvrde da bezuvjetno vole svoju djecu, a ja tvrdim da uvjetno volimo svoju djecu, jer kad se ta djeca ponašaju onako kako se nama sviđa, onda mi njih volimo. Kad se ta djeca ponašaju drugačije od naše slike kako bi se naše dijete trebalo ponašati, a da i mi uz to budemo važni, jer je ono kao slika našeg odgoja, a nije samo slika našeg odgoja, onda ipak nastaju nekakve poteškoće i onda mi kritiziramo, kažnjavamo,
ponašamo se na sve moguće načine uz koje dijete počinje patiti. Na to kaže roditelj, je li vi mi hoćete reći da bi mu onda trebalo popuštati da to dijete bude sretno, da mu moram ispunjavati želje? Ne, nikako. Dijete vas samo iskušava. Vi ćete granice postaviti koje su vama izvedljive. Nije svakom roditelju jednako svaka granica. Nema svaki roditelj jednaku snagu da zadrži neku granicu. Znači, svatko bi od nas prvo trebao spoznat sebe, pa znat gdje može čuvati tu granicu. A je li se, oprostite, pripisuje nekad krivica i društvu u kojem se dijete nalazi? Ha, gledajte, društvo i ponašanja druge djece, jer roditelji često kažu kvare moje dijete, dakle sve što se nalazi oko nas, uključujući i ponašanja drugih ljudi, samo su utjecaji na nas, utjecaji. To ne može upraviti s nama i s našim izborom ponašanja. To su utjecaji s kojima se ja usklađujem. Ali naravno da se usklađujem tako različito koliki je različit moj kapacitet i potencijal. Zato uistinu držim da bi roditelji, kad vide da im ne ide baš u odgoju onako kako misle da bi to nekako trebalo biti, trebali potražiti stručnu pomoć. Kao što traže stručnu pomoć za različitu aparaturu iz svog domaćinstva, tako bi jednako trebali poći stručnjaku pa se informirati oko tog kako zapravo provoditi odgoj, da budu sigurni da su upravo ponudili taj optimalne uvjete za razvoj nove osobe. Ja ću vam danas govoriti o opasnostima konzumiranja alkohola među mladima. Mnogi roditelji imaju stav da je umjereno konzumiranje alkohola ok. I ja danas, iz razloga što je to vrlo ozbiljan javnozdravstveni problem, želim reći zašto to nije tako i zašto nisu u pravu. Konzumiranje alkohola je prihvaćena društvena pojava i znanstvenici čak kažu da je mala količina alkohola dobra za zdravlje. Ta mala količina alkohola iznosi 20 grama čistog alkohola za žene i 30 za muškarce dnevno, što znači 2 puta po 1 decilitar vina za žene i 3 puta po 1 decilitar vina za muškarce. Sve to što sam rekla za odrasle ne važi za djecu u razvoju. Mozak djece koja se razvijaju, mozak djece i mladih, je vrlo osjetljiv na djelovanje alkohola. I alkohol u toj dobi izaziva trajne promjene koje mogu imati dugoročnog utjecaja na socijalni život, emocionalni život i zdravstveno stanje mlade osobe. Alkohol se počinje piti u ranoj dobi, zapravo prije 14. godine većina djece ga konzumira u svome domu. Uglavnom se radi o pivu i vinu, dok se žestoka alkoholna pića počinju konzumirati na prelazu između osmog razreda, odnosno osnovne škole, u srednju školu. Na našem istraživanju koje smo radili sa djecom završnih razreda srednjih škola, što je bilo istraživanje o rizičnom konzumiranju alkohola kod mladih jednim testom koji se zove Krahtov screening upitnik, smo zapravo dobili prilično poražavajuće rezultate koji nam govore da 20% učenika i 15% učenica zapravo pije po obrascu rizičnog pijenja. To bi, kad bi prevodili u naš svijet odraslih, onda rekli da se radi o osobama koje imaju problema sa alkoholom. Zašto je alkohol opasan za djecu i adolescente? To je razdoblje u kom djeca intenzivno razvijaju svoje vještine, znači različite socijalne vještine tipa logičkog i kritičkog razmišljanja, tipa samokontrole, bavljenje emocijama, savladavanje, razumijevanje emocija. Dakle, čitav niz socijalnih vještina koje mi prepoznajemo na nekakvom vanjskom ponašanju, pa znamo da su adolescenti takvi kakvi jesu, burno reagiraju, neadekvatno vrlo često, impulzivno. A zapravo sve to učenje tih vještina u podlozi ima određeno umrežavanje živčanih stanica u mozgu.
Znači, podloga tih promjena koje mi vidimo vani je promjena strukture mozga. E sad, kakve to veze ima s alkoholom? Radi se o tome da alkohol na nekoliko načina djeluje štetno. On znači oštećuje djelovanje neurotransmitera, kemijskih prijenosnika, poruke između živčanih stanica, djeluje na kalcij i kalij direktno oštećujući živčanu stanicu, a djeluje i na oštećenje mijelinizacije živčanog vlakna. Što to znači? Ja sam malo prije rekla da je ovo vrijeme kada se mozak intenzivno umrežava, ja to djeci često kažem, to mi kao kompjuter, pa povezujete programe, ako nema veze između njih, kompjuter ne vrijedi. Znači, intenzivno vrijeme umrežavanja pojedinih dijelova mozga, a mi govorimo da alkohol oštećuje ovojnicu živčanog vlakna. Znači, jasno je da konzumiranje alkohola u toj dobi direktno utječe na sazrijevanje mlade osobe. Dva su dijela mozga posebno osjetljiva na alkohol, to je hipokampus, to je dio mozga koji je odgovoran za učenje, pamćenje i emocije. I drugi dio mozga, to je čelni dio mozga, koji je odgovoran zapravo za osobnost, za samokontrolu, za logičko i kritičko mišljenje, za vrijednosti, ono što mi je važno u životu, za ispravno, što je neispravno djelovanje. Dakle, oštećenje tog mozga direktno kao posljedicu ima određeni poremećaj u ponašanju mlade osobe. Znanstvenici su kroz veliki broj studija, preko 20 studija, pronašli i fizičke promjene na mozgu koje su vidljive i moguće ih je snimiti magnetskom rezonancom, pa su tako te snimke dokazale da mladi ljudi koji konzumiraju alkohol, dijelovi mozga, upravo ova dva koja sam spomenula, koji su najviše oštećeni, dakle hipokampus i čelni dio, do 10% je smanjen njihov volumen, smanjena je količina sive tvari i bijela tvar je razrijeđena, rijeđa. To je, dakle, direktna potvrda da imamo fizičke promjene. A kada su radili funkcionalnu snimku, dakle, toj djeci su dali da rade neki zadatak, onda su pronašli da onaj dio mozga koji je odgovoran za provedbu tog zadatka, kod djece koja konzumiraju alkohol zapravo slabije radi, a pojačano rade neki dijelovi koji nisu važni za taj zadatak. Iz ovog što sam rekla, zapravo možemo zaključiti da su dugoročne posljedice moguće i na socijalnom planu mlade osobe, dakle kroz teškoće učenja koje može imati, kroz teškoće koje će imati zbog svog ponašanja, kasnije moguće i na radnom mjestu, što utiče na njezin socijalni život i odnose, povećana je vjerojatnost za nasilje, dakle nasilje i sa osobama koje nisu u bliskom kontaktu s osobom, ali vrlo vjerojatno i obiteljsko nasilje, o kojem također puno govorimo. I s druge strane, moguće su psihičke posljedice do ovisnosti. Zna se da su češći suicidi kod tih tako mladih ljudi i fizičke posljedice koje su one posljedice koje znamo i kod odraslih ljudi, dakle od oštećenja jetre, gušterače, visokog krvnog tlaka, perifernih živaca i ostalog. I da zaključimo, zapravo promjene u adolescenciji, u odrastanju, u mozgu su tako intenzivne i vrlo osjetljive i podložne djelovanju alkohola. Jednu stvar koju možda nisam naglasila, to je kod promjena ovih struktura pod djelovanjem alkohola u mozgu, događa se i promjena u centru ugode na alkohol, što je zapravo predispozicija da u odrasloj dobi te mlade osobe imaju veću vjerojatnost da će biti ovisnici o alkoholu. Dakle, za djecu i mlade znanstvenici su puno toga dokazali su da je štetno, nisu uspjeli dokazati kolika je to količina koju bi eventualno djeca smjela konzumirati i mladi. I zbog toga je konsenzus znanstvenika da zapravo ne postoji dozvoljena količina za djecu i mlade i da je najbolje rješenje i najbolje što možemo napraviti da odgađamo konzumiranje alkohola kod naše djece i mladih po mogućnosti do 18 godina.